ministarstvu. Kao što se i posljednjih dana komuniciralo, radi se o 4 para. Od toga su 2 para bili u registru posvojitelja nadležnih centara za socijalnu skrb, 2 para nisu. S obzirom da Demokratska Republika Kongo nije potpisnica Haške konvencije kada se radi o međunarodnim posvojenjima, u tom dijelu centar, nadležni centar za socijalnu skrb nije postupao jer se onda komuniciralo direktno sa Demokratskom Republikom Kongo. Ali također i u tom dijelu i mi kao resorno ministarstvo, sva ostala tijela i pravobraniteljica za djecu postupaju, utvrđuju se podaci, sve relevantne informacije i na dnevnoj bazi i mi kao ministarstvo, ali i ostala ministarstva komuniciraju sve ono do čega se dođe, kako i na koji način bismo i u ovom dijelu razjasnili cijelu situaciju, ali u budućnosti spriječili slične ovakve situacije. Mi bismo, ja bih osobno i ovom prilikom sve posvojitelje i potencijalne posvojitelje pozvala da se jave nadležnim centrima za socijalnu skrb, za stručnu i svaku drugu pomoć prilikom posvojenja djece, naravno kako u Republici Hrvatskoj, tako i u međunarodnim posvojenjima. Jesu li oni doista legalni u punom smislu riječi ili ima problema s tim dokumentima? Pa to utvrđuju druga nadležna tijela, tako da ja u tom dijelu ne mogu komentirati ovo. Jeste vaše li dobili pitanje. Informacije? Ne mogu komentirati, nemamo takve informacije. Eto, hvala vam lijepa.